Ova prostorija mališanima je više od igraonice i od prostora za terapiju. To je mjesto gdje nastaju nova prijateljstva, a aktivnosti koje se ovdje provode ne utječu samo na fizičko stanje djece, nego poboljšavaju i njihovo psihičko stanje. U poplavi u svibnju prošle godine potpuno uništena, sada je, zahvaljujući dugogodišnjem korporativnom partneru udruge RTL pomaže djeci, tvrtki Megle, ponovno na radost svim korisnicima. Zahvaljujući RTL pomaže djeci i Megle, vidite šta smo napravili. Naša djeca imaju sad prostor za igru, za terapije, kad je loše vrijeme, za druženje i sami vidite kako se igraju, kako su sretni. Kompletno su se zidovi obnovili, instalacije, podovi, kupili nove igračke, didaktičke, namještaj, sve. Udruga KAS Sisak osnovana je prije 21 godinu, a njena osnovna djelatnost je organizacija i provođenje terapija uz pomoć konja, kao metode rehabilitacije i rekreacije kod osoba s urođenim ili stečenim invaliditetom, promicanje zdravlja djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom te socijalizacija. A upravo je ova prostorija između ostalog centralno mjesto za druženje. Diramello. Da ne kažem super, odlično. I ove knjige, strunjače, ne mogu reći da nisu, znači predivne su mi stvari, ne znam uopće kaj bi rekla. Tvrtka Megle Hrvatska već 14 godina podržava i sufinancira projekte udruge RTL pomaže djeci. Više od 300.000 eura uloženo je u projekte koji su olakšali liječenje najmanjim pacijentima, uljepšali im djetinjstvo i vratili osmijeh na lice.